Pepeljara. Mogli bismo napisati priču o ovoj pepeljari, na primjer, i o muškarcu i ženi. Ali muškarac i žena su uvijek dva pola vaše priče. Sjeverni i južni. Svaka priča ima ova dva pola, njega i nju. Čehov. Sami su za kuhinskim stolom u stanu njezine prijateljice. Biće sami još jedan sat, a onda će se ona vratiti. Vani kiši. Kiša pada poput iglica topeći snijeg od prošlog tjedna. Oni puše i služe se pepeljarom. Možda samo jedno od njih puši. On puši. Nije važno. U svakom slučaju pepeljara se puni cigaretama i pepelom. Svakog trenutka ona će briznuti u plač. Preklinjati ga zapravo, iako je ponosna i nizašto u životu nije molila. On vidi što se sprema, prepoznaje znakove, stanku u njezinom glasu dok ona seže prstima do medaljona koje je ostavila majka. On izmiče stolicu pod sobom, ustaje, odlazi do prozora. Želio bi da je sutradan i da je na trkama. Želio bi da šeće vani po kiši i nosi kišobran. Gladi brkove i volio bi da je bilo gdje osim tu. Ali što se toga tiče, nema izbora. On to mora, za dobro sviju, hrabro podnijeti. Bog mu je svjedok, nije htio da dođe do ovoga. Ali sad je biti ili ne biti. Jedan krivi potez i suočen je s gubitkom njezine prijateljice također. Njezino se disanje usporava. Gleda ga, ali ništa ne govori. Ona zna ili misli da zna gdje to vodi. Prelazi rukom preko očiju, naginje se naprijed i stavlja glavu među dlanove. Učinila je to već nekoliko puta, ali ne zna da je to nešto što ga izbezumljuje. On gleda u daljinu i struža zubima, pali cigaretu. Kretnjom ruke gasi šibicu. Zadrži se još minut pred prozorom. Potom se vraća za stol i sjeda s uzdahom. Baci šibicu u pepeljaru. Ona hvata njegovu ruku i on je to dopušta. Što da ne? Kakvo zlo je u tome? Neka je. On je odlučio. Ona mu prekriva prste poljupcima. Suze padaju na zapešće. On vuče dim i gleda je nezainteresirano, kao što se gleda u oblak, stablo ili polje zobi u sutonu. Skuplja oči od dima. S vremena na vrijeme se posluži pepeljarom dok čeka da ona prestane plakati. Kiša je prestala i mjesec je izašao. Nemam pojma o radiovalovima, ali mislim da bolje putuju neposredno nakon kiše kad je zrak vlažan. U svakom slučaju sada mogu uhvatiti Ottawu ako želim ili Toronto. Otkrio sam da me u posljednje vrijeme noću počela pomalo zanimati kanadska vanjska i unutarnja politika, zaista. No ono što sam uglavnom tražio bile su njihove muzičke stanice. Mogao sam sjediti tu u fotelji i slušati nezaokupljen poslom ili mislima. TV nemam i novine sam prestao čitati. Po noći sam palio radio. Kad sam došao ovamo, pokušavao sam pobjeći od svega. Pogotovo od književnosti. Od onoga što za sobom povlači i onoga što slijedi kasnije. Postoje u duši želja da se ne misli, da se bude miran. I zajedno s njom želja da se bude strog, da, i neumoljiv. Ali duša je također i laskava kurvina kći, ne uvijek pouzdana, na to sam zaboravio. Slušao sam kad je govorila, bolje je pjevati o onome što je prošlo i što se neće vratiti, nego onome što je još uvijek uz nas i što će i sutra biti tu. Ili ne?
No, ako i ne bude, i to je u redu. I nije uopće važno, rekla je, da li čovjek pjeva. To je glas koji sam slušao. Možete li zamisliti nekoga ko ovako razmišlja? Da, to je sve jedno i jednako. Kakva besmislica. Ali ja sam takve gluposti noću mislio dok sam sjedio u fotelji i slušao radio. Zatim, Makijedo, tvoja poezija. Ponešto navik sredovječnom muškarcu koji se ponovo zaljubljuje. Biti svjedokom nesvakidašnje stvari i nelagodne također. Ludskasti stvari poput isticanja tvoje slike. Nosio sam tvoju knjigu sa sobom u krevet i spavao s njom. Kroz snove mi je jedne noći projurio vlak i probudio me. Prvo što sam pomislio, srca uzlupanog tamo u mračnoj sobi, bilo je: u redu je, Makijedo je tu. Potom sam ponovo mogao zaspati. Danas sam ponio tvoju knjigu kad sam pošao u šetnju. Obrati pažnju, rekao si, kada bilo tko upita šta da radi sa životom. Gledao sam stoga oko sebe i sve zabilježio. Potom sjedoh s knjigom na sunce, na svoje mjesto pokraj rijeke odakle se vide planine. Zatvorio sam oči i slušao zvuk vode. Otvorio ih, počeo čitati posljednje jadikovke Abela Martina. Jutro sam uporno mislio na tebe, Makijedo. I nadam se, uprkos onome što znam o smrti, da si primio poruku koju sam ti namijenio. No, u redu je, čak i ako nisi. Spavaj, slatko. Odmaraj. Prije ili kasnije, nadam se da ćemo se sresti. I tada ću ti sve ovo moći reći sam. Novac. Kako bi mogao živjeti s prave strane zakona? Uvijek koristiti vlastito ime i telefonski broj, platiti kauciju za prijateljicu i da ga nije briga hoće li ova napustiti grad, a zapravo se nada da hoće. Da dade majci nešto novaca i svojoj djeci i njihovoj majci. Da ne štedi. Želi ga potrošiti dok ga još ima. Kupiti odjeću, platiti stanarinu i režije, kupiti hranu i još ponešto. Izići van na večeru kad mu se prohtije i bez problema naručiti bilo šta izvan jelovnika. Kupiti drogu kad mu se hoće, kupiti auto. Ako se pokvari, popraviti ga ili kupiti drugo. Vidiš onaj brod? Mogao bi kupiti baš takav. Ploviti njime oko Horna u potrazi za društvom. Poznaje jednu djevojku u Porto Alegreu koja bi ga rado vidjela na njegovom vlastitom brodu napetih jedara, kako ulazi u luku po nju, tipa koji sebi može priuštiti da pređe sav taj put, da je vidi. Samo zato jer je volio zvuk njezinog smijeha i način na koji zabacuje kosu. Energija. Sinoć u svom domu blizu Blaina moja se kći trudila da mi objasni što se zbilo između njezine majke i mene. Energija u vas dvoje bila skroz pogrešna. Ona izgleda kao njezina majka, dok je njena majka bila mlada. Smije se kao ona. Odmiče pramen kose sa čela kao njena majka. U 3 dima može cigaretu popušiti do filtera, baš kao njezina majka. Mislio sam kako će ovo biti laka posjeta. Krivo sam mislio.
Ovo je teško, stari moj, sve one godine prelivaju mi se u san kad pokušavam zaspati da bi se probudio i našao 1000 opušaka u pepeljari i sva svjetla u kući upaljena. Ne mogu se pretvarati da išta razumijem. Danas će me odvesti tamo 3000 milja odavde, u zagrlje voljene žene koja nije njezina majka. Ne, ona je zahvaćena zupčanikom nove ljubavi. Gasim posljednje svjetlo i zatvaram vrata. Idem prema toj prastaroj stvari koja što god bila pokreće lance i vuče nas nemilosrdno dalje. Za Tess. Vani u tjesnacu voda se zabijeljala, kako ovdje vole reći. Opasno je, drago mi je što nisam tamo. Drago jer sam cijelog dana lovio tamo na mors kriku zabacujući crveni mamac naprijed natrag. Ali ništa za to. Bilo je lijepo. Nosio sam džepni nožić tvoga oca, a nekome je vrijeme slijedio pas kojeg je njegov vlasnik zvao Dixie. Povremeno sam se osjećao tako sretan da sam morao prekidati sa pecanjem. Legao bih na nasip zatvorenih očiju i slušao zvuk vode, ali i vjetra u vrhovima stabala. Istog onog vjetra koji puše na tjesnacu, ali i drugačijeg također. Nakratko sam sebi dopustio da zamislim kako sam umro. I to se činilo u redu, makar na nekoliko minuta, sve dok me ta pomisao nije pritisnula. Mrtav. I dok sam ležao tako zatvorenih očiju i zamišljao kako bi izgledalo da zaista više ne ustanem, pomislio sam na tebe. Otvorio oči i s mjesta ustao, vrativši se opet u onaj osjećaj sreće. Zahvalan sam ti, vidiš. Htio sam ti reći.